Nogometaši Spačve u četvrtom kolu Lige za prvaka na svom terenu dočekuju momčad Poreča. Nakon tri najteža protivnika na početku natjecanja, Vinkovčani konačno imaju realnu priliku za prve bodove. Poreč u ovoj fazi natjecanja ima jednu pobjedu. U drugom kolu je bio bolje od Umaga, no to su im jedini upisani bodovi za sad. Utakmica je na rasporedu sutra u 19 sati u dvorani u Vinkovačkom Novom Selu. Sutra je na rasporedu i većina utakmica 18. kola Međužupanijske nogometne lige Slavonije i Baranje. Vodeći Graničar putuje u Slavonski Brod na noge pretposljednje momčadi lige Željezničaru. Nakon dva uzastopna poraza, Otok bolju formu hvata na svom terenu gdje dočekuje Višnjevac. Prvu pobjedu u prošlom kolu upisao je Jadran, a po nove bodove spasa Gunjanci ovo kolo idu u Kneževe Vinograde. Evo i ostalih parova kola. Kutjevo Hajduk, Našk Darda, Radnički Šokadija, Borac, Vuteks, Sloga. U Vinkovcima sutra počinje završnica malo nogometnog prvenstva Hrvatske za kadete. Sutra su na rasporedu i prve tri utakmice. U 17 sati turnir će otvoriti uspinjača Gimka i Kvarner. U 18 sati i 15 minuta na parket će Vrgorac i Pula, dok će domaćina Aurelija svoju prvu utakmicu odigrati u 20 sati protiv Alumnusa. Na završnici inače sudjeluje 9 momčadi raspoređenih u 3 grupe. Aurelija se nalazi u grupi C s već spomenutim Alumnusom te malo nogometnim klubom Omisom. Sve utakmice se igraju u dvorani Ekonomske i trgovačke škole Ivana Domca.